Pričekajte, možda ima na temu, ja mislim... Pa evo, ja bih voljela stvarno čuti ovoga pitanje i da li je vama, mislim, ja ne znam tko u ovoj prostoriji misli da je normalno da institucija poput revizije ili čak ministarstva gospodarstva sektora za trgovinu i javnu nabavu, sektora za trgovinu i javnu nabavu, u čemu ovdje imam dokumente, znači, konkretno, ravnateljica Nina Čulina potpisuje da su se usluge koje su se nabavljale od tvrtke Croatel nabavljale na način da nisu ispunjeni uvjeti za primjenu izuzeća od zakona od javne nabave. Dakle, bez postupka javne nabave, ako to utvrdi i revizija koja je angažirana od nadzornog odbora, a radi se o milijune eura dodijeljenog posla jednoj tvrtci. Mislim, ako netko u ovoj prostoriji misli da je to normalno i da je to... Dobro, jeste prijavili, evo pitanje. Jesam li prijavila? Dakle, ja vam ponavljam, temeljem zakona o kaznenom postupku, državno odvjetništvo je dužno reagirati i provesti cijeli postupak kaznene prijave i dalje razrješenja postupka, ako je do njih i dopro glas, a dopro je glas... Za primjer ću vam reći, o tome je pisao Telegram. Vrlo detaljno. O tome sam ja raspravljala u sabornici na plenarnoj raspravi u petom mjesecu na temu izvješća o radu HRT-a. Ravnatelja Šveba sam izravno pitala o tome. Naravno, nije bilo odgovora. Pa ja vas evo pitam, odnosno molim da postavite isto pitanje i državnom odvjetništvu. I državnom odvjetništvu. Da vam postavite pitanje u izvješću nadzornog odbora da se falsificiraju dokumenti. A da ne govorim o tome. A tu, se radi o preko 20 milijuna eura iskazanog gubitka. Ko će tih 20 milijuna platiti? Građani Republike Hrvatske? Mislim, radi ko se, će to platiti? Radi se lakrdija od ove države u kojoj zakoni više ne funkcioniraju. Oni postoje, ali nikoga nije briga za to. Oni koji donose zakon, a to su saborski zastupnici, većina HDZ-a, oni donose zakon koji ne poštuju. Potpuno ignorantski se ponašaju. Dakle, jučer na sjednici Odbora za informatizaciju, informiranje i medije, dakle, potpuni muk na dokumente, potpisane dokumente od javnih institucija, ministarstva gospodarstva, na kršenje zakona. Potpuni muk na potpuno neodgovaranje na pitanja zamjenika predsjednika nadzornog odbora, koji je došao na sjednicu upravo na ta pitanja odgovarati. Dakle, čovjek nas traži da mi postavimo pisano pitanje, pa će ono otići malo kod kuće, pa će malo razmisliti kako sročiti odgovore na ta pitanja. I to je Sabor. To je danas Sabor Republike Hrvatske. Lakrdija. Lakrdija. Ono što treba nadodati je na što su, kako su oni pokušali taj Croatel i Robago opravdati, je da se tu, da je tu fluidna granica između autorskog ugovora koji ne treba ići na javnu nabavu i ovih drugih koji trebaju ići. Međutim, o čemu se radi? Znači, Robago, da ja sad to pojasnim onak najjednostavnije, šta radi? Recimo, u emisiji Stadion označava offside. Ne bih rekla da je za to potrebno veliko autorstvo ili nevjerojatna kreativa. Kao što Croatel radi novi dnevnik, one ekrane i onu tehnologiju koja se tamo nalazi, za što nije potrebna kreativa, niti veliko autorstvo. To je naprosto digitalna tehnologija i to je trebalo sve ići na javnu nabavu. Kao što je skandal nad skandalima da se falsificira temeljni ugovor Hrvatske radiotelevizije sa Vladom Republike Hrvatske iza leđa nadzornog odbora. I da je to se znao 22. i nikome ništa. Mi smo to saznali sad kad smo dobili izvješće nadzornog odbora. A o tome sam ja isto govorila zajedno sa kolegicom Ahmetović još u petom mjesecu. Pa nije bilo, ništa se nije dogodilo. Nije Vlada reagirala, nitko nije reagirao. Ni ministrica kulture. Zato vidim da ona se ne oglašava i za to njoj nije problem. Ako ćemo o nezakonitostima u radu HRT-a, hoćemo o radnicima. Da li vi znate da preko 250 radnika danas na HRT-u prima ispod minimalne zakonske plaće? Dakle, krši se zakon o minimalnoj plaći na javnoj televiziji, a istovremeno ravnatelj iskazuje pod prisilom nadzornog odbora, jer nije zakonito prikazati gubitak, prikazuje dobitak. Pazite, HRT koji posluje s dobitkom,
250 radnika plaća ispod zakonske minimalne plaće. To je lakrdija. Možemo nadodati isto tako upitnost. To je članak 10 Zakona o Hrvatskoj radioteleviziji po kojem se treba prikazivati pre 51% evropskih dijela, naglašavam, ne minuta, dijela, od kojih 40% hrvatskih. Audiovizualna zajednica uporno godinama govori da se to ne poštuje, a mi ne možemo dobiti odgovore da li se poštuje egzaktne, jer nam se dostavljaju plahte i plahte naslova emisija iz kojih nije razvidno i nemoguće vidjeti da li se članak 10 Zakona o Hrvatskoj radioteleviziji doista poštuje. Evo, to su sve teme o kojima ćemo na odboru. Koji će biti, nadamo se, vrlo brzo, mora biti najavljen u roku od 7 dana po poslovniku Sabora, na kojem ćemo raspravljati o tome i nadamo se da ćete nas pratiti. Zahvaljujem. Vezano za tematsku sjednicu, evo za... Uskoro će se odlučivati zapravo i još jedno, odnosno o pozivanju gospodina Turovića na odbor za pravosuđe. Kako stojite po tom pitanju, koji je vaš stav, hoćete li dati potpise Mostu i mislite li da ima svrhu? Čuli smo ga posljednjih dana u medijskim istupima, kaže da nije bilo ništa sporno. Pa naravno, neće vam persona poput Turudića reći da, bilo je sporno, da, ja ću učiniti sve da taj sustav ipak unaprijedim i tako dalje. Pa mi smo oko Turudića već vodili bitke i bitke, je li tako? Plenković je prikazivao kako je on zapravo pravi borac za sprečavanje curenja informacija i da zbog toga mijenja zakon o kaznenom postupku i kazneni zakon. Međutim, i vi ste svjesni toga da je on htio spriječiti curenje informacija prema novinarima, a omogućiti curenje informacija tamo gdje treba. Današnja sjednica odbora za pravosuđe u meni ne uljeva nikakvu misao da će vladajuća većina prihvatiti da personu poput Turudića dovede na tu sjednicu da im se odgovori na pitanja o curenju informacija koje su nedvojbena. Dakle, curenje informacija da je bilo. Međutim, ono što je klub zastupnika SDP-a zajedno sa klubom zastupnika Možemo učinio, prikupio je potpise i mi ćemo staviti na dnevni red plenarne sjednice izvješće o radu glavnog državnog odvjetnika za 2023. godinu, pa ćemo u okviru te rasprave imati što za reći po ovom pitanju. Ali sve ovo što sam rekla, meritum jest da je ono što je bio cilj Plenkoviću izmjenama svih ovih kaznenih zakona koji reguliraju kaznena djela, upravo sprečavanje da javnost zna o tome kojeg se HDZ-ovca za što tereti i da se ostavi dovoljno vremena svakom Plenkoviću, bitnom čovjeku, da prikrije dokaze i da se osigura u nekoj debeloj hladovini dok ga ne čopi pravosudno tijelo, a to će ga čopiti onda kada Plenkoviću bude u interesu da ga čopi. I zato je i Turudić tu. Gospođo Gamulin, vi ste članica odbora za pravosuđe. Da, upravo moram ići to. Koji ste vi dali potpise za inicijativu Mosta? Ili ja sam dali sam potpise za to da se dovede Turudića na plenarnu raspravu po izvješću za 2023. Ali ćete glasati za ovu sjednicu? Pa naravno da hoću. Naravno da hoću, budući da se vrlo jasno Plenković je dobio to da se curenje informacija sada ide isključivo osumnjičenicima, kao što rekla kolegica, koje imaju dovoljno vremena da prikriju dokaze, ne samo prikriju, nego i unište dokaze. I da, naravno, gospodin Plenković bude nevin u ludnici, jer on s time nema apsolutno ništa, to više nisu ljudi s kojima on surađuje, jer su oni dali ostavke. Mislim da je ta farsa, ja kao glumica vam mogu reći, to je toliko loša dramaturgija, to je tako stravično loša predstava da zaista nemam riječi, naravno, sad govoriti o tome da bi taj Plenković zaista morao otići. Šta da vam kažem, mislim, to je o Turudiću isto tako, bez obzira što sam saborska zastupnica, ja više ne znam što bi se o tom čovjeku moglo više reći, sve smo rekli, sve smo izgovorili i samo se pokazuje da sve ono što je cijela opozicija govorila o gospodinu Turudiću sada se pokazuje da smo bili u pravu i da je doveden da štiti HDZ-ovce.